Paradoks našeg vremena u povijesti jest da imamo više prostora, ali nagliju čud. Šire autoceste, ali uže vidike. Prelakoumno trošimo. Premalo se smijemo, prebrzo se vozimo, prenaglo se razbjesnimo, predugo bdijemo, preumorni se budimo, prerijetko čitamo i prerijetko molimo. Umnožili smo svoje imetke, ali umanjili svoje vrednote. Previše govorimo, premalo volimo, a prečesto mrzimo. Naučili smo zarađivati za život, ali nismo naučili živjeti. Dodali smo godine životu, ali ne i život godinama. Stigli smo do mjeseca i natrag, ali nam je teško preći preko puta da se susretnemo s novim susjedom. Osvojili smo vanjski prostor, ali ne i unutarnji. Načinili smo veće, ali ne i bolje stvari. Čistimo zrak, ali smo zagadili dušu. Razbili smo atom, ali svoje predrasude nismo. Više pišemo, ali manje učimo. Više planiramo, a manje ispunjavamo. Navikli smo na žurbu, ali ne i na čekanje. Načinili smo više računala koja sadrže više informacija, koje možemo umnožavati više nego ikada, ali manje komuniciramo. Ovo je vrijeme punih izloga i praznih srdaca. Vrijeme u kojem vam tehnologija može uručiti ovo što govorim i vrijeme u kojem možete odlučiti ili se složiti s ovom prosudbom ili jednostavno pritisnuti delete.